Ovo što sam vidio do sada, ovdje je dosta dobar i odziv građana i vidim da korektno se radi. Znači, nema nikakvih primjedbi na sam protokol i proces rada. Sama organizacija biračkog mjesta? Sama organizacija biračkog mjesta je odlična. Vidim da su u punom sastavu i stvarno nemam nikakve zamjerke. Pa mislim da je dobro, da su dobro glasali. Nemate primjedbe? Nemam primjedbe, sve legalno. Neko, po svojoj volji glasao sam, odabrao sam ja koga ću, to sam učinio. Glasalo se na tri listića, je bilo problema malo oko snalaženja? Nije ništa, nije nikakvih bilo problema. Ja se nadam da sam pravoga izabrala, nadam se. A kako je organizacija sama na biračkom mjestu, jesu vam pomogli ovi mladi ljudi oko glasačkih listića? Pa nisam puno ni pitala. Pitala sam samo šta znači te tri liste.